jedinog božanskog sina. Svetiše Duha Svetoga. Zdravo, sveti Josipe. Miljeniče presvetog trojstva. Zdravo, sveti Josipe. Suradniče otkupljenju. Zdravo, sveti Josipe. I dostojni zarušiće djevičanske majke. Zdravo, sveti Josipe. Dobri oče sve djece Božje. Zdravo, sveti Josipe. Zaštitniče sveti djevica. Zdravo, sveti Josipe. Najvjernije dočavatelju svete šutnje. Zdravo, sveti Josipe. Uzore blagosti i strpljivosti. Zdravo, sveti Josipe. Ogledalo poniznosti i poslušnosti. Zdravo, sveti Josipe. Zaštitniče Hrvatske. Zdravo, sveti Josipe. Blago očima koji vide što si ti vidio. Zdravo, sveti Josipe. Blagoslovljen si među muževima. Zdravo, sveti Josipe. Pozdravljam te, sveti Josipe, koji si pun Božje milosti, spasitelj se odmarala tvojim rukama i rastao pod tvojim pogledom. Blagoslovljen ti među svim ljudima i Isus, božansko dijete tvoje djevičanske supruge, neka bude uvijek blagoslovljen. Sveti Josipe, tebi je bilo dano da budeš otac Sinu Božjemu. Moli za nas u našim obiteljskim brigama, za naše zdravlje i za naš posao, sve do naših posljednjih dana i udostoj se priči nama u pomoć u času smrti naše. Vjerujem u Boga Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, Isusa Krista, Sina njegove jednorodnog Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom raspetom rekao pokopan, sašao nad pakao treći dan uskrsnuo, zašao na nebesa, sjedio desna Boga Oca svemogućega, od onu će doći suditi žive i mrtve. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti si ime, Kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i opusti nam duge naše, kako i mi opuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Josipe pravedni, zarušiće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji neka nam umnoži vjeru. Sveti Josipe, moli za nas, da u tome primjeru sve doživimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zarušiće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji neka nam učvrsti upanje. Sveti Josipe, moli za nas, da u tome primjeru sve doživimo i u nebu vječno blaženstvo. Zdravo Josipe pravedni, zarušiće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji neka nam savrši ljubav. Sveti Josipe, moli za nas, da u tome primjeru sve doživimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazad i u vijeke vjekova. Amen. U prvom potajstvu Josipove razmišljamo o tome kako je Josip žarko volio Isusa. Volio ga je čim je razumio da je začet pod srcem blažene djevice Marije, ljubljene mu žene. Iako u početku nije razumio i pitao se kako će to biti, nije htio uzimati stvari u svoje ruke, nego je u svojoj poniznosti i strpljivosti čekao znak s neba i dobio ga je u govoru anđela kojega mu je Bog poslao. Tada više on ničemu nije dvojio, nego je prihvatio Mariju, malog Isusa koji se još rastao i razvio pod njezinim srcem, a na osobiti način brinuo o njemu, dok mu je očinska briga ovdje na zemlji bila najpotrebnija. I pred nas Bog stavlja različita iskušenja. I od nas želi biti voljen i onda kada ga ne razumijemo. Stoga, poput svetog Josipa, nemojmo na brzinu donositi odluke, nego imamo strpljenje s Bogom, pa će i Bog nama ljubavlju mnogo uzvratiti. Oče naš,
koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hrub naš svakdanji daj nam danas i opusti nam duge naše, kako i mi opuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti Boga, zdravo Josipe pravedni, zagrešniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome primjeru sveto živimo i u njemu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravi Josipe pravedni, zračniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome primjeru sveto živimo i u njemu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome primjeru sveto živimo i u njemu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome primjeru sveto živimo i u njemu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome primjeru sveto živimo i u njemu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome primjeru sveto živimo i u njemu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome primjeru sveto živimo i u njemu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome primjeru sveto živimo i u njemu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome primjeru sveto živimo i u njemu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, kojeg si žarko volio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome primjeru sveto živimo i u njemu vječno blaženstvo zadobijemo. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i vijeke vjekova. Amen. U drugom tajstvu Josipove Trojice razmišljamo o tome kako je i Isus ljubio i slušao Josipa. Ljubio ga jer je Bog, jer ne može ne ljubiti onoga koga je stvorio. Ali mu je bio i poslušan kao malo dijete, time pokazuje primjer i svima nama kako bismo trebali biti prema svojim roditeljima, pa i prema autoritetu. Lako je bilo biti poslušan takvom divnom stvorenju kao što je Sveti Josip. Ali uvijek se mogu dogoditi neke teškoće, kao što i mi doživljavamo u našim obiteljskim odnosima,
pa neka nam taj divan odnos djevičanskog oca Josipa i njegovog djevičanskog sina Isusa bude primjer i nadahnuće. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i opusti nam duge naše, kao i mi opuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Josipe pravedni, zaručiće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručiće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručiće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručiće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručiće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručiće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručiće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručiće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručiće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručiće svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Hrista, koji je tebe slušao i ljubio. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječnom blaženstvu zadobijemo. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetu. Tako bijaše na početku, tako i sada i vlasta i u vijeke vijekova. Amen. Uprećemo, mislim, Josipove krunice. Razmišljamo o tome kako je Josip Marijov rak bio za svoju obitelj, pomagao i drugima. Upravo ovom tajstvu želimo pomoliti za sve naše radnike, za sve žitelje lijepe naše domovine, do ovoj prekrasne domovine na milijuni turista i mi i njezini žitelji možemo naći posao, za taj posao dobiti pravednu plaću kojom ćemo moći uzdržavati svoju obitelj. Ali ponajprije molimo svaki od nas za sebe samoga, da prepoznamo talente koje nam je Bog dao, da ne budemo lijeni, nego baš zauzeti u širenju dobra, izgradnju boljeg svijeta i širenja kraljevstva Božje ljubavi. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji.
Ipak pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio? Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnom blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio? Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnom blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio? Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnom blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio? Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnom blaženstvo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio? Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnom blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio? Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnom blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio? Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto i u nebu vječnom blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio? Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnom blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio? Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječnom blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, za koga si marljivo radio? Sveti Josipe, moli za nas da Sinu i Duhu Svetomu. Kako jaše na početku, tako i sada i vlasta, i vijeke vjekova. U četvrtom tajstvu Josipove krunice razmišljamo o tome kako je Isus Josipu pomagao u poslu. Pratio je svog zemaljskog djevičanskog oca, baš kao što i pravi sin židovske zajednice prati svog oca. Pravo se poučavati od njega. Pomagao mu je u radionu. To je slika obiteljskog zajedništva, kakvim težimo i mi u svojim obiteljima. Stoga u ovoj desetnici Josipove krunice na osobit način molimo za sve članove svoje obitelji, na osobit način za one koji osjećaju svojevrsnu otuđenost ili teškoću ili do kojih ne možemo doći, da ne donosimo prerano sudove, nego da jednostavno s Božom pomoću Bog njima podari potrebnu snagu, a i nama mudrost da baš po našem prihvaćanju osjećaju toplinu obiteljskog doma. Oče naš koji jesi na nebesima, svetiši ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Yeah.
djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Drago Josipe, pravedni završnici Svete Bogorodice, Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe, pravedni završnici Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe, pravedni završnici Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista, koji je tebi u poslu pomagao. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu zaručni
Spasiče Svete Bogorodice, Djevičanski Oče Isusa Krista, koji je uza te bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas da o tome prije u svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadovoljujemo. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, Djevičanski Oče Isusa Krista, koji je uza te bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas da o tome prije u svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadovoljujemo. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, Djevičanski Oče Isusa Krista, koji je uza te bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas da o tome prije u svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadovoljujemo. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, Djevičanski Oče Isusa Krista, koji je uza te bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas da o tome prije u svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadovoljujemo. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, Djevičanski Oče Isusa Krista, koji je uza te bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas da o tome prije u svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadovoljujemo. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, Djevičanski Oče Isusa Krista, koji je uza te bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas da o tome prije u svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadovoljujemo. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, Djevičanski Oče Isusa Krista, koji je uza te bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas da o tome prije u svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadovoljujemo. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, Djevičanski Oče Isusa Krista, koji je uza te bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas da o tome prije u svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadovoljujemo. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, Djevičanski Oče Isusa Krista, koji je uza te bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas da o tome i u nebu vječno blaženstvo zadovoljujemo. Zdravo Josipe, pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, Djevičanski Oče Isusa Krista, koji je uza te bio kada si umirao. Sveti Josipe, moli za nas da u tome prije u svijetu živimo i u nebu vječno blaženstvo zadovoljujemo. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vlasta i uvijete njegova. O mili, blagi, srpljivi, ponizni, sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran otac. Amen. Thank you.
svega i pohvala svega i znanja svojega. Pomolimo se, Bože, koji si se neiskazano providnostju dostoji izabrati blaženog Josipa za zarušnika presvetoj majci svojoj, daj molimo da koga kao pokrovitelja častimo na zemlji, zavrijedimo imati zagovornikom na nebu, koji živiš i kraljuješ u vijeku njegova. Amen. Anđeo Gospodin na vijestu Mariji. I ona je zaražala Bogu sve. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Evo službenice Gospodnje. Neka mi Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. I riječ je tijelo postala. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Moli za nas, Sveta Bogorodice. Molimo se. Milost svoju, Majko Božja, Gospodine, uli duše naše. Da mi koji smo pačujemo na mišljenju, spoznaju ljubavljenje Krista Sina Tvoga, onu cijeloj križu, slavi uskrsnuća, privedenje budemo, koji smo Kristu Gospodinu našem. Slavu Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada je vlasna, i nije vijek vjekova. Molimo i za sve ono koje će noćas umriti. Sveti Josipe, veličanski Bože Isusa Krista i pravi zarušniče blažene Djevice Marije, moli za nas i za sve koji će noćas umrijeti. Dragi Sveti Josipe, pred tebe stavljamo i naše molbe. Molimo te za cijelu našu domovinu Hrvatsku, za naše mlade da uspješno završe svoje školovanje i pronađu radno mjesto i pravednu plaću, da pronađu neoženjeni i neudani bračnog partnera i brakove blagoslovljene ljubavu i djecom, nezaposlene da pronađu posao i svi koji rade da imaju pravednu plaću. Molimo te i za sve one koji razmišljaju o duhovnom zvanju, da se mogu odazvati, da od obitelji budu podržani i da nam domovina bude blagoslovljena dobrim svećenicima, redovnicima i redovnicama, ali da jednako tako svi vrše odgovornu službu na razini obitelji, zajednice i domovine. Molimo te i za svakoga od nas i članove naših obitelji da imaju svetu i blagu smrt, kako bismo pred tvoje lice mogli doći životnim dijelom, brojnim dobrim dijelima i tako ući u radost nebeskog Oca. Na osobit način preporučamo i sve naše Karlovčane danas, osobito župljane, župe Presvetog Trojstva koji predile vodočasnike, kao i vodočasnike koji su nam došli iz Petrinje, iz okolnih mjesta, iz Bjelovara, iz Ivanić grada, iz drugih krajeva. Na osobit način ovdje želimo pozdraviti i slušatelje Radio Mira Slovenija, koji evo preko radio prijenosa prate ovu našu pobožnost.